Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Croopsa. Kao što vidite iza mene, ovaj put sam na terenu u 91. krilu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i prvenstveno se želim zahvaliti Ministarstvu obrane i ratnom zrakoplovstvu što su mi omogućili da dođem ovdje i napravim dva vrlo zanimljiva intervjua za koje se nadam da će vam biti edukativni i interesantni. Pozivam vas naravno da se pretplatite na kanal, da lajkajte i dijelite video, da komentirate i izražite svoje mišljenje, što me potiče dodatno da se posvetim izradi ovakvih ekskluzivnih sadržaja. Nadam se da ćete uživati. Kristijane, hvala evo što ste me primili ovdje u 91. krilu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Prošli mjesec je zapravo došlo do jednog preustroja. Više nije 91. zrakoplovna baza, preimenovana je i tvoja eskadrila, dakle sad je eskadrila lovačkih aviona. Što se tu zapravo dogodilo sa tim preustrojem? Tako je, došlo je do preustroja. To se prije svega dogodilo zato jer se prilagođavamo zapadnim standardima. Prešli smo u zrakoplovno krilo, to bi bio ili će biti jednog dana ekvivalent Winga. I to se prije svega radimo zato da bi se pripremili za uvođenje novih platformi koje, kao što znate, uveli smo u Zadru u 93. krilu OHKO Warrior. U 91. krilu pripremamo se za Black Hawk UH-60M i naravno sve prisutni višenamjenski borbeni avion. I da bi te platforme bolje se uklopile u operativni rad, prilagođavamo ustroj. Ustroj se također prilagođava jer je drugačija potreba za ljudima. Treba nam drugačiji veći broj ljudi ili manji, ovisi o specijalnosti, o radnim mjestima, tako da i to ćemo pokriti s time. A evo što se tiče samih tih priprema za prihvat višenamjenskog borbenog aviona, kako se to odražava na vas, na pilote? Dakle, da li se već provode neke obuke, kako teče ta priprema? Znači, mi se prije svega bavimo našim temeljnim zadaćama u postrojbi. Što se tiče letačkih zadaća, to je obuka i operativne zadaće zaštita zračnog prostora Republike Hrvatske. Međutim, pored toga, naravno, intenzivno pripremamo se za uvođenje višenamjenskog borbenog aviona. To je prije svega u engleskom jeziku, jer će to biti sigurno avion zapadne proizvodnje. I engleski jezik je tu must, da se izrazim u engleskom jeziku. A s druge strane, taktike, procedure, tehnike koje se provode na MiG-21 su recimo drugačije nego što se provode na višenamjenskim borbenim avionima, tako da se tu prilagođavamo. Pripremamo se za borbu na daljinu, van vizualnog dometa. Koristimo kakve mogućnosti koje nam daju partneri iz NATO saveza da sa njima vježbamo, da li oni dođu tu kod nas pa mi s njima letimo ili mi odemo kod njih pa s njima letimo ili na simulatorima. U svakom slučaju intenzivne su pripreme. Dakle, u osnovi većina ovih taktika, tehnika, procedura koje se mogu vježbavati bez specificiranja samog tipa aviona se zapravo već pripremate i provodite. Tako je, naravno, prije svega to je teorija, jer teorija letenja i tih taktika, tehnika i procedura za svaki tip višenamjenskog borbenog aviona zapadne proizvodnje 4. generacije je vrlo slična, da ne kažem ista. Tako da tu se puno može napraviti, puno se može pripremiti. Dakako, MiG može poslužiti kao platforma za početne faze neke obuke, neke stadije, tako da mi to koristimo koliko god možemo. Da, to će dakle i u krajnjoj liniji skratiti vrijeme potrebno za postizanje inicijalnih operativnih sposobnosti kad bude avion odabran i isporučen. Apsolutno, da. Što se tiče samih zadaća koje vi izvršavate, dakle, najvažnije je trenutno zaštita zračnog prostora Republike Hrvatske. Bilo je oko toga nekih prijepora prošle godine, sredinom godine, kad je potpisan i jedan ugovor sa Mađarskom, pa su neki tu prozivali da Hrvatska već predaje kontrolu svog neba drugima, ali to nije točno. Vi dalje održavate zaštitu hrvatskog neba. Apsolutno. Jedini koji je nadležan za zaštitu zračnog prostora Republike Hrvatske je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i mi to provodimo našim snagama. Prije svega, znači, to je, ako pričamo o nadzoru i zaštiti, tu su postrojbe bez mina, radarske postaje koje provode nadzor, a mi iz eskadrile borbenih aviona, odnosno sadašnje eskadrile lovačkih aviona, dajemo ljude, tehniku za obavljanje tih zadaća u zraku sa samim avionima. I to će biti tako u dogledno vrijeme, sve dok mi ne obavimo zamjenu ovih aviona koje sad imamo, platformu MiG-21 sa novom platformom višenamjenskog borbenog aviona.
Višenamjenski borbeni avion se, sam cilj njegove nabave, odnosno metodika njegove nabave se, koliko znam, nije promijenila od proteklog pokušaja. Dakle, dalje se ide na government to government isključivo i dalje se cilja na taj total package. Dakle, što točno obuhvaća taj total package? Što on znači? Znači, total package obuhvaća sve ono što je potrebno za ono što smo mi tražili da bi taj avion koji bude došao, znači ne jedan nego konkretno 12 aviona koje tražimo, mogao letiti i da bi se mogao opsluživati i da bi se ljudi mogli obučavati i sve što je potrebno da ta stvar funkcionira. Znači, od isporuke 12 aviona do obuke pilota i tehničara preko nabave i zamjene, razmjene, izmjene rezervnih dijelova, konzultacije, odnosno izgradnja infrastrukture i opremanje svom potrebnom logističkom opremom koja je potrebna za održavanje tog aviona. Znači sve ono što obuhvaća cijeli niz mjera da bi taj avion mogao letiti u Republici Hrvatskoj. Da, dakle, to je zapravo razlog zašto općenito kad se nabavljaju novi borbeni sustavi, dakle kompletno nova generacija borbenog aviona, zašto su troškovi uglavnom veliki kakvi jesu, jer nije problem cijena samog aviona proizvodna, problem je što vi morate uz njega dobiti sve to da vi možete s tim avionom operirati. Tako je, to ste evo sad izvrsno rekli, ja to sam ne bi bolje rekao. Znači, nije to samo kupiti jedan avion ili kupiti 12 aviona. Znači, ima potreba za tim cjelokupnim paketom koji omogućuje tim avionima da oni lete. Da bi se oni mogli koristiti, vi morate imati pripremljenu infrastrukturu i prije svega logistiku, da bi se to kontinuirano održavalo i znači da bi piloti mogli letjeti i da bi tehničari mogli opsluživati avion. To je jedan zahtjevan sustav, naravno kad se nabavlja potpuno nova tehnika i tehnologija, kao što je avion zapadne proizvodnje kojeg mi do sad nismo imali u našem operativnom sastavu, onda su to dosta velika ulaganja koja prevazilaze samu cijenu aviona. Znači tu treba puno toga dodatnog uložiti i nabaviti i napraviti da bi se to sve moglo koristiti. A korištenje je naravno višenamjensko. Dakle, mi tražimo višenamjenski borbeni avion sa punim spektrom sposobnosti. Hoćemo li mi sve te sposobnosti iskoristiti? Dakle, da li ćemo mi doista iskoristiti puni potencijal koji takav jedan borbeni avion donosi? Pa s obzirom da nabavljamo višenamjenski borbeni avion, kao što sama riječ kaže, višenamjenski, njegove mogućnosti su velike, odnosno višenamjenske, one se koriste za sve svrhe za koje je taj avion predviđen i mi ciljamo i idemo prema tome da se sve njegove operativne mogućnosti iskoriste. Naravno, to neće biti odmah prvi dan, ali s vremenom ćemo usvojiti sve mogućnosti i sve sposobnosti odrađivati i operativno koristiti što taj avion može. A što se tiče možda i jednog od gorućih problema zrakoplovstva, pitanje kadra, što se radi na privlačenju mladih ljudi? Dakle, znamo da pilota uvijek fali, da ih uvijek nedostaje i to je problem koji nije čak specifičan za hrvatsko ratno zrakoplovstvo, nego općenito. Kako se radi na tom polju, dakle, da se privuče što više mladih? Tako je. Znači, pilotski kadar je problematičan, ja bih rekao, zadnjih 10-ak i više godina, ne samo kod nas, nego u cijelom svijetu. Ne samo pilotskog kadra, nego općenito, da ga nazovem tako, djelatnih vojnih osoba, jer pogotovo u zapadnim civilizacijama popularnost poziva vojnika nije toliko visoka i treba se poduzeti dodatne mjere i dodatni napori da bi se to spriječilo, odnosno da bi se privuklo mlade ljude. Mi smo pokrenuli prije svega u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu, ako pričamo sad konkretno o nama, o našoj grani, krajem prošle godine pokrenuli jedan projekt za koji se nadamo da će privući puno više mladih, a to je prije svega prebacili smo se u internet domenu u digitalni marketing. Otvorili smo stranicu koja se zove baš ono specifično po nama, vojnipilot.hr, gdje se prikazuju kakvi sadržaji, gdje se opisuje radna mjesta, život pilota, tehničara, gdje se prikazuju slike aviona, pilota, gdje imamo filmove o letenju, gdje imamo intervjue sa djelatnicima i pilotima i tehničarima, da se prikaže kakav je to u stvari posao, da se prikaže koliko je to zanimljivo, kako mladi ljudi
se mogu naći u tome zašto bi ih to zanimalo, prikazuje im se put kako se mogu prijaviti, sve što im je potrebno, sve potrebne informacije da bi ljudi došli kod nas i da u stvari vide kako je to prije svega zanimljiv posao, onda izazovan posao, a treće domoljuban posao. Nemojmo zaboraviti činjenicu da Republika Hrvatska stvarana za vrijeme Domovinskog rata i da veliki motivator, ja ću reći prije svega za sebe, a i za mnoge moje kolege, a i za današnje generacije to je taj faktor domoljublja. Znači, idemo u tu digitalnu eru, pošto se danas sve odvija preko tih i društvenih mreža, i interneta, i kojekakvih elektronskih sadržaja, pa smo u tu svrhu otvorili navedenu stranicu, a išli smo i korak dalje, otvorili smo YouTube kanal, otvorili smo Twitter account, otvorili smo Facebook account, tako da pokušamo držati korak sa vremenom, jer smo kroz analizu došli do zaključka da mlade ljude to privlači. Pa ajmo onda se mi prilagoditi. Jasno. Evo, super. Nadam se da će ti mladi ljudi vrlo skoro imati priliku i letiti na nečem puno moćnijem od MiG-a 21. I Kristijane, hvala ti što si razgovarao sa mnom i vidjet ćemo se, nadam se, vrlo skoro. Pa hvala lijepa, ali ja se nadam da neće samo mladi ljudi letiti, nego da će i možda pokoji iskusniji pilot letiti na novom višenamjenskom borbenom avionu. Hvala ti. Hvala. Marko, evo hvala što si i ti našao vremena za mene. Ti si dakle časnik za održavanje na MiG-u 21, je li tako? Da, dobar dan, Jan, tebi i tvojim pratiteljima. Ja sam zapovjednik voda za održavanje danas MiG-ova, možda sutra nekog novog borbenog aviona. Pa evo, samo održavanje MiG-ova je, pretpostavljam, poprilično sad već izazovan zadatak, budući i nabava dijelova, to je avion koji proizvođač već dugo godina ne podržava. Dakle, koliko je to sve skupa komplicirano i zahtjevno da ih se održava u operativnom stanju, da vidjeli smo da neki vrlo popularni primjerci, kao na primjer kockica, nisu letjeli već neko vrijeme. Kako taj cijeli sustav funkcionira trenutno? Pa ovako, svi zrakoplovi zapravo u svim zrakoplovstvima se održavaju prema određenim pravilima koja su propisana u skladu sa tehničkom dokumentacijom samih proizvođača. Tako i naši MiG-ovi mi održavamo po ustaljenim pravilima, od periodičnih pregleda do svakodnevnog održavanja u letenju, svakodnevnim zadaćama, zaštiti zračnog prostora itd. A što se tiče zrakoplova MiG-21, sam po sebi to je star zrakoplov, kao što ste rekli, više se ne proizvodi, ali mi ga uspijevamo održavati na sve moguće načine. Nabava dijelova funkcionira, radimo godišnje planove održavanja sa našom uspravnicom u suradnji sa pilotima i planovima letenja za predstojeće vrijeme i na takav način mi uspijevamo održavati te MiG-ove. A što se tiče nekih legendarnih primjeraka, za nas su svi MiG-ovi zapravo legendarni, ali ipak moramo se vratiti na tu našu tehničku kulturu i na način održavanja. Svaki avion, bio to kockica ili bilo koji drugi, ima svoju zadaću u ratnom zrakoplovstvu i prema mogućnostima i planovima održavanja on će biti, ja se nadam, u skoro vrijeme i spreman pa ćemo ga vidjeti u zraku. Super, veselimo se tome definitivno. A što se tiče, evo, dakle, priprema za, nadamo se, što skori dolazak višenamjenskih borbenih aviona, to je zapravo jedan ogroman tehnološki skok. Prelazite sa istočne tehnologije druge generacije na zapadnu tehnologiju četvrte generacije, gdje su i sasvim drugačiji pristupi i održavanju i svemu. Kako se vi pripremate za to? Pa ovako, sada priprema za neki novi avion što se tiče tehnike je malo kompliciranija, pošto je nemoguće pronaći neke materijale za učenje manuale od aviona. To je na neki način vojna tajna svih zrakoplovstava. Mi se pripremamo na takav način što u suradnji sa našim partnerima iz drugih zrakoplovstava, tipa američkog zrakoplovstva, imali smo priliku ugostiti u zadnjih par godina tehničare koji održavaju i Eurofightere, i F-16, i Gripen i na neki način u suradnji s njima održavamo te prezentacije kako bi oni nama pobliže objasnili i pokazali na koji način oni održavaju svoje avione. Mi pokazujemo njima naravno kako mi održavamo MiG-ove, mislim da se tu razvija neka dobra suradnja i da bi, što se tiče naših ljudi, vrlo su motivirani za rad, s njima provodimo razne obuke vezane za tip MiG-21. Ono što je važno, dobivamo nove ljude. O novom sustavu Ministarstvo obrane i Oružane snage su organizirale
privlačenje mladih ljudi, stipendiranjem srednjoškolaca zrakoplovne struke i mi dobivamo mlade ljude koji su motivirani. Mi im nastojimo samo pružiti najbolju obuku što možemo na MIG-21, razviti njihovo tehničku kulturu i tehničko predznanje kako bi što lakše prešli na zapadnu tehnologiju. Što se tiče zapadne tehnologije, po mnogo čemu, ja bih rekao da je lakša nego ova na kojoj smo mi danas, po tome što je održavanje jednostavnije, to je modernizacija samih dijelova, materijala i tako dalje. Više je tu IT tehnologije nego mehaničke tehnologije i on condition održavanje je po mnogo čemu lakše i jednostavnije. Pa se ja nadam da ćemo mi to vrlo, vrlo lako usvojiti, iako za to trebamo veliki rad, trud, imamo mlade ljude koji su spremni na to. A kako partnerska zrakoplovstva s kojima surađujete, njihovo tehničko osoblje, kako oni vide te vaše pripreme, dakle kako oni ocjenjuju sposobnost za prihvat nove generacije aviona i prilagođavanje na njegovo održavanje? Pa imali smo, kao što sam spomenuo, nazad par godina suradnju sa stranim zrakoplovstvima gdje su oni nama pokazivali svoje avione, mi njima svoje načine održavanja, motora i samih aviona, zrakoplova u sustavu letenja i svega. I mislim, njihovo je mišljenje, spomenut ću jedan događaj gdje je meni njihov kolega rekao da kad vidim kako vi održavate ove MIG-ove, za vas održavanje borbenog novog aviona, zapadne tehnologije neće predstavljati nikakav problem. To je odlično, stvarno. Onda, znači, taj prihvat će stvarno ići, nadam se, što glađe, samo da avioni što prije stignu. Pa, mi se isto nadamo tome. A evo što ste spomenuli, dakle, to stipendiranje, dakle, ne samo što fali pilotskog kadra, nego uvijek je problem, naravno, i manjak tehničkog kadra. Dakle, taj program za sad ide dobro, to stipendiranje, zadovoljni ste se rezultatima? Da, vrlo smo zadovoljni, već prve rezultate tog sustava vidimo već danas. Mladi ljudi koji su došli tu već više od godinu dana, prolaze obuku na MIG-u, još je nisu završili, još su u procesu i vrlo su motivirani i mladi ljudi kad im daš neku određene zadaće, oni to lakše i brže usvajaju i mi smo vrlo, vrlo zadovoljni s tim, nadam se da će taj trend i nastaviti. Mi ih nastojimo što više približiti zrakoplovnoj tehnici koju su oni sami učili u srednjoj školi, ali druga je stvar kad dođete na posao i počnete raditi na nekoj stvarnom stanju. Kroz razne obuke nastojimo približiti sve to, obuke stranog jezika, organiziran je poseban stupanj stranog jezika vezan za zrakoplovnu tehniku u suradnji sa centrima vojnih škola, pa i to nam dosta pomaže. Odlično. Evo, Marko, hvala ti puno što si našao vremena za mene i nadam se da ćemo se skoro opet vidjeti. Hvala tebi, Jan. Puno. Evo, toliko za danas. Nadam se da vam je bilo ovo zanimljivo i uzbudljivo kao što je bilo meni drago doći ovdje u zrakoplovnu bazu u 91. krilo i snimiti ove razgovore i vidjeti kako naši piloti i tehničari rade i izvršavaju svoje zadaće i time osiguravaju zaštitu hrvatskog neba. Vidimo se uskoro u idućoj epizodi.